Dakle, sve što bih govorila na to pitanje bi bilo gatanje u kavu, ali reći ću vam jednu stvar. Da se u Hrvatskoj poštuje minimum onoga što je Ustavom zajamčeno, a to je da mediji ne smiju cenzurirati. Odlučnost i pravednost bi bio pobjednik na izborima. Ako naše poruke dospiju do onog dijela hrvatskih birača, govorim 7 do 10% koji nisu do sada izlazili na izbore, i oni izađu na izbore i glasuju po savjesti, OIB će biti vodeća stranka u Hrvatskoj.